Nastavlja se sezona otvorenog programa Radio iz moje ulice. U ljetnom duhu ekipa Radio Televizije Slon putuje najfrekventnijim lokacijama Tuzlanskog kantona. Ovog četvrtka bili smo u tuzlanskom naselju Irac i saznali da li će Tuzlaci ove godine spas potražiti na Panonskim jezerima, zašto roditelji više djeci ne čitaju priče pred spavanje, a vodimo vas i na premijeru mjuzikla Romeo i Julija. Najzanimljivije posjetitelje našeg otvorenog studija nagradili smo i vrijednim nagradama. Narednog četvrtka smo možda i u vašoj ulici. Budite dio našeg tima.